Život je pokret, a Tai Chi Chuan univerzalna je vještina daha i pokreta koja dovodi do jedinstva i ravnoteže tijela i uma. No, da li samo to? Damir Tenodi, učitelj terapeutskih borilačkih vještina, majstor Tai Chia i autor nekoliko knjiga na tu temu, zapitao se prije dosta godina što su to zapravo tvorci Tai Chia imali na umu dok su promatrali dinamične procese kroz koje se oblikuje i održava naš svijet. I što je to doista dualnost življenja predstavljena simbolom yin i yang? I nije li se bit učenja Tai Chia vremenom negdje izgubila? Zaključio je da je Tai Chi jezik duše i dodatak za glavnu ljudsku odliku, razmišljanje. A jezik uma je filozofija, jer život oblikuju ideje stvorene u umu, a ne tek puka fizička praksa. Um se u mnogim duhovnim praksama smatra smetnjom, no on je zapravo portal kroz koji sve prolazi, mjesto razmjene. Tako se Damir Tenodi još davno našao na putu oživljavanja izvornog duha i učenja Tai Chia. A taj put doveo ga je ravno do nas, na rubu znanosti. Dobro večer. Damir Tenodi, učitelj je borilačkih i terapeutskih vještina te autor nekoliko knjiga o tim temama, od kojih su neki objavljeni u Hrvatskoj, poput recimo SOS, strah od sebe. Inače riječ je o Zagrepčaninu koji živi u Australiji, u Sidniju od ranih 80. godina 20. stoljeća. Ali pojavio se u našem kvartu pa smo iskoristili tu priliku za razgovor. Ajde da saznamo nešto o nedostajućim dijelovima, ono što je danas već dosta poznata disciplina pod nazivom Tai Chi. Dobar dan, dobro večer. Dobar večer. Za početak, što uopće jest Tai Chi za one koji su se slučajno našli u tom svijetu, da ne misle da pričamo o pop divi iz 80. godina? Da. Recimo da postoje neka oficijalna službena definicija Tai Chia. I onda kažemo da je Tai Chi fizička i mentalna disciplina temeljena na kineskim borilačkim vještinama, orijentalnoj medicini i kineskoj filozofiji. U Tai Chiu koriste se prirodni pokreti i mentalna opuštenost da bi se ojačalo tijelo, da bi se revitaliziralo tijelo i da bi se smirio um. I onda iz takvog stanja smirenog da bi se počelo razmišljati o svom životu. Dobro, danas Tai Chi u svijetu više nije nepoznat, ima dapače jako puno tečeva, skoro u svakom gradu na svijetu se može vježbati Tai Chi. Međutim, vi ste ove dvije knjige koje imamo na stolu, žutu i crvenu, u biti je riječ o knjizi koja sadrži dvije knjige, svaku s jedne strane, posvetili materiji koja se može na neki način primijeniti šire od Tai Chia, ali konkretno ste posvetili izgubljenoj biti Tai Chia, odnosno onog što je nekad davno izvorno taj sustav bio i što se danas pretvorio. Pa za početak, što su kreatori Tai Chia imali na umu nekada davno, kogod da bili, kada su stvarili taj sustav koji danas poznamo kao energetske vježbe prije svega? Da. Ti stari majstori, mudri majstori, kreatori Tai Chia, oni su imali na umu sve. Jer Tai Chi, simbol Tai Chia, predstavlja sve. Ali pošto nemamo vremena za sve u životu, onda moramo razlučiti što je bitno, a što je nebitno. Znači, oni su ugradili u Tai Chi ono što je najbitnije za osmišljavanje življenja u svijetu. Proizvod toga je poznati znak koji danas već postao i ukras i crtež na majicama i slično, yin i yang. Pa često ga vidimo, često čujemo o njemu, ali dobro se i podsjetiti koja dva zapravo principa oslikavaju te dvije riječi i kako se ti principi međusobno isprepličuju. Jer ništa nije apsolutno yin niti yang, nego tek u odnosu na nešto drugo. Da. Yin i yang su dva principa, su dvije krajnosti unutar kruga koji predstavlja sve. Znači, kažemo da je yin pola svega, a yang je ona druga polovica. Znači, yin i yang pokrivaju sve. Yin i yang nisu statični, nego se kreću unutar toga kruga, a povezani su slovom S. Znači, S je poveznica između dva ekstrema, recimo između fizičkog i duhovnog. A što je između fizičkog i duhovnog? To je naš um. Često puta se taj um u suvremenim
predstavljanjima raznih duhovnih disciplina prikazuje kao nekakav neprijatelj, što on u određenoj mjeri može biti ako postane šef, da tako kažemo. Međutim, uglavnom se svi ljudi nastoje riješiti uma, usmiriti izbjeći naravno, u takvim situacijama se i govori da bi trebao biti dobar sluga, a ne gospodar. Međutim, toliko je propagande protiv uma usmjereno da je zanimljiv sadržaj vaših knjiga koje na neki način vraćaju tamo i razmišljanje koje je zapravo prirođeno ljudima tamo gdje ga je očito nestalo. Danas je, koliko sam shvatio, taj či uglavnom shvaća kao vježbe vezane uz fizičko tijelo i energetske tokove energije. Se negdje izgubio od izvornog kako je zamišljeno. Da, nije se toliko izgubio koliko je postao samo kontrola tijela. Znači, ako smo rekli da je između fizičkog i duhovnog, znači, sam trebao bi tako uvježbati da bude kontrola tijela, ali da bude i dobar instrument duše ili duhovnog. Taj odnos između uma i tijela povezuje se preko fizičke forme, dok se sa unutrašnjim principima ili duše ili duha povezuje kroz meditaciju. Tai chi je sve to, ili bi trebao biti. Tai chi je i krećuća meditacija, i krećuća akupunktura, i filozofija u pokretu. Znači, ona metoda kojom se regulira nije pokret, nego je filozofija. Znači, pokretom reguliramo tijelo, dok filozofijom ili razmišljanjem reguliramo A kako se onda danas u svijetu doživljava tai chi? Dakle, do koje granice se koriste njegove mogućnosti? Na koji način? Što je ono što je ostalo? Što je ostalo je fizički aspekt i terapeutski aspekt. Dok je onaj filozofski i duhovni zanemaren. I danas ljudi kad čuju o tai chi-u, oni odmah pomisle na zdravlje, na fizički pokret, i to više na fizičko i zdravlje na sljedećem nivou koji se zove vitalno zdravlje. Dok znamo da imamo i emocionalno zdravlje, da postoji i mentalno zdravlje i duhovno zdravlje. Ali danas je naglasak i ljudi se vježbači i instruktori i učitelji koncentriraju se samo na donju polovicu tai chi-a. Znači na niže aspekte. Fizičko, energetsko, malo emocionalno i racionalno. U knjizi ste naveli jednu legendu među pokušajima sabiranja onih izvora o nastanku tai chi-a. Spomenuli ste legendu o zmiji i nekoj ptici. Vidim da može biti razna, jastreb, orao, sokol, svašta. Možete mi ispričati tu priču? Ona dosta slikovito govori o ovom što ste sad spomenuli. I koje bi bilo zapravo simbolično značenje te priče? Da. Kažu da je osnivač Tai Chi Chuana studirao I Ching, sve te knjige, da je meditirao i da je promatrao prirodu i životinje u prirodi. Studirao je njihove pokrete. Ali, studirajući zmiju, zapravo studirao je materijalni dio stvarnosti. Dok je studirajući pticu proučavao i kontemplirao duhovnu sferu. Znači, zmija predstavlja zemaljsko ponovo ili yang, dok ptica predstavlja duhovnu sferu. Što je zaključio promatrujući kako se zmija uspješno brani od ptice? On je zapravo zaključio da treba balansirati zemaljsko sa duhovnim. Isto što je rekao, ja mislim da je Isus bio, jel da? Koji je rekao da bio je neki čovjek tog imena. Božje i caru carevo. Znači, trebamo se koncentrirati i na jedno i na drugo, ali ih onda probati integrirati. Dobro, neki kažu da je ta pričica zapravo pokazuje simbolički što sve bi se unutar tai chi-a i drugih, zapravo cijelog života trebao sačinjavati, redovnik bi predstavljao znači nekakvu čistoću, proučava klasike, to je bio neki osobni napor, a onda promatra, to bi bila nekakva svjesnost prirode i uči misterije. Tako i po prilici, znači, tai chi i danas treba izgledati. Ovaj dio gdje se proučavaju klasici, njega više nema, ako sam dobro shvatio. Da, ptica i nebesko uvijek predstavlja tu čistoću, dok zemaljsko predstavlja nešto izvitopereno. Znači, trebamo doprijeti do što bliže tom
nebeskom da bi mogli onda ispravljati zemaljsko. Kako ste se počeli baviti tai chijem i gdje? Tai chi je bio kao neki prirodan prijelaz sa tvrdih stilova karatea na nešto suptilnije. I nakon 15-20 godina bavljenja tvrdim stilovima shvatio sam da to nije sve, da nešto postoji. Nisam znao si to objasniti, ali sam tako osjećao. I onda je došao jedan doktor, kineski doktor u Zagreb koji je podučavao akupunkturu, zagrebačke liječnike. A usput je počeo i podučavati tai chi. I onda sam se ja priključio toj grupi i onda sam shvatio da tai chi je nešto suptilno, nešto što sam tražio 20-ak recimo godina. I onda sam počeo i proučavati knjige o tai chiju i malo razmišljati. I danas smatram da je Tai Chi Chuan najprikladnija vježba za modernog čovjeka. Pruža sve, jer mi, ljudska bića, nismo jednostavna. Znači, nemamo samo tijelo. I nemamo samo a ljudi se često poistovjete ili sa tijelom ili sa umom, pa tako onda razvijaju i svoju filozofiju. Ali ljudsko biće ima više aspekata, kao fizičko, energetsko, emocionalno, niže mentalno, više mentalno, dušu čovjek ima i duh. Znači to su razine, to su takozvani aspekti za koje postoje i posebne metode ili sredstva kojim se oni reguliraju da bi se onda, rekli smo, integrirali svi nivoi i onda bi, tek onda može čovjek funkcionirati kao cjelina i kao pravo ljudsko biće, kako je zamišljeno. Napisali ste da danas mnogi ljudi nastoje isprazniti i na kraju to koriste kao nekakvu ispriku. Da ništa ne rade, da na neki način okolo plutaju i slično. Čini se da ipak tu nedostaje drugi dio dualnosti. Da, to su takozvani New Age people koji zanemaruju i samo recimo meditiraju, a u drugoj krajnosti su ti orijentirani na fizičko koji bi samo vježbali i onda tvrde da samo kroz usavršavanje fizičkog može se dopriti do duhovnog ili se nekako ocijeliti život. Ali treba se angažirati na najmanje 3 nivoa. A to je fizički, to je mentalni i duhovni. Samo takvom kombinacijom aktivnosti može se ponovo ljudsko biće integrirati. Pa zapravo to jedno međudjelovanje tih suprotnosti se čini da je ono što svakodnevni život čini. Mislim, svi su mi sreli jako ispravne i dobre ljude koji su u isto vrijeme, ne znam, potpuno nekakve vrste ateista, ali da pritom imaju neki moral u sebi. S druge strane vidjeli smo ljude koji se zanimaju za razne vrste religija, pa pokazuju osobine koje nisu dobre. Potom smo vidjeli ljude koji na neki način uspijevaju ponekad povezati te dvije stvari. Međutim, činjenica je da bi sve to, koliko uspio shvatiti, trebalo cijelo vrijeme međudjelovati. Čak do razine jednog dana, jednog tjedna. U jednom dijelu dana si usmjeren u materijalno, radiš, aktivan si u svijetu, imaš planove i svrhe. U drugom dijelu dana imaš odmak od toga i na neki način razmišljaš o tome što se zbivalo. To je na neki način tako isprepleteno da se uopće ne može promatrati odvojeno i bez nekakve dinamike neprekidnog pulsiranja. Da, čovjek je dvostruko biće po yin i yangu, rekli smo. On je zemaljsko, on je nebesko, on je materijalno, on je duhovno. Ali materijalno treba odražavati duhovno. I za to se treba pobrinuti da se nađu prikladne ponovo metode da bi se približilo nebesko zemaljskom. I onda po toj nekoj višoj matrici da se organizira materijalnost. A pri tom se mora koristiti Znači, ne smiriti ne otkloniti nego ga usavršiti, nego ga uvježbati da bude onda, rekli smo, naš dobar instrument. Kao što je tijelo. Tu u stvari pričamo o svijetu ideja, pa zapravo nešto što se svakom prosječnom srednjoškolcu čini kao najuzaludniji predmet u školi, recimo filozofija. Ovdje odjednom zauzima sasvim drugačije mjesto. Zapravo
filozofija jest to područje kojim se treba baviti. Pretpostavljam da niste mislili na kao okupiran nogometom ili drugim oblicima zabave. Prije svega na koji nešto radi. Možemo jedan dio uma hraniti nogometom, zašto ne, sa zabavom. Na kraju kraja imaju nogomet u filozofiji. Ko vidi filozofiju, taj vidi apsolutno u svemu. Da. Ali je glavna aktivnost uma je razmišljanje, a tijela je, recimo, kretanje. I ne možete ponovo fizičkim kretnjama dovesti do nivoa da bi on razumio sebe, svijet ili njega. Znači, u Tai Chiju moramo, po učenju moga učitelja, majstora Nande, moramo razvijati svjesnost na 3 nivoa. To je svjesnost o sebi, svjesnost o svijetu i svjesnost o izvoru, svemiru ili o njemu. Pričali ste pisali ste o nekakvim ugrubo podjelama ili kategorijama učenika koje podučavate Tai Chi. Da. To je dosta dobar primjer, zato jer te skupine ujedno oslikavaju i skupine u svijetu izvan vježbaonice Tai Chi-a. Pa koje su recimo nekakve glavne odlike tih skupina vezane uz njihovu motivaciju i ciljeve zbog čega se upišu na Tai Chi i što svakom od njih na neki način treba, odnosno na koji način mu se pristupa? To je jako zanimljivo pitanje, zato jer svim ljudima treba skoro sve što je bitno. A kako oni pristupaju, sa kojim razlozima, kojom motivacijom, to nema možda veze. Zato je onda i učitelj taj koji ih usmjerava dalje. Znači, neki ljudi su preučeni pokretom, neki to bi recimo bila prva kategorija. To je prva ljudi koji su došli radi fizičke vježbe i vitalnosti. Koje da se ojačaju tijelo i misle da će ona moći bolje funkcionirati. I u pravu su u stvari. Apsolutno su u pravu, da. Ali to je početak, to je prva stepenica, ova prva štenga. Ona druga kategorija? Druga kategorija su oni koji su prevučeni filozofijom Tai Chi-a. Kao što su vježbači, studenti tvrdih stilova privučeni zenom. Znači zenom i ti ljudi onda su kao neki akademici. Oni studiraju, čitaju knjige, probaju mentalno razumjeti sve te principe Yin Yang, Wu Chi, Tai Chi koji su navedeni u knjizi i postanu onda kao akademici Tai Chi-a. To su zapravo, od tuda se mogu verbovati budući učitelji Tai Chi-a, ako sam dobro shvatio. Možda da, možda ne. Ok, dobro. Možda ne. Jer oni onda neke razviju svoje neke vlastite koncepte i ideje koje je teško korigirati. To je recimo postaje prepreka. Da, u tom trenutku da. Koja je bila treća skupina? Treća grupa ona koji su, oni lelujavci takozvani, koji su privučeni misticizmom ili mistikom, ezoterijom recimo Tai Chi-a. Oni vide Tai Chi kao meditaciju u pokretu i koncentriraju se samo na taj aspekt. I onda ne da im se baš ni čitati, a možda niti vježbati. Ali ako dođe takav jedan lelujavac na trening, onda mu se treba pojasniti da je Tai Chi je ravnoteža. I da bi se izbalansirao u životu. Znači, ne smije raditi ono što voli, nego ono što treba. I treba prepoznati to. Znači, onaj taj aspekt možda je čovjek ili vježbač senzitivan, ne? Ali mu treba neka organizacija i da razvije, recimo, racionalni dio svoga uma. Onda ga se uputi ga se na te aktivnosti. Znači, da, ti si dobar, ti si senzitivan, meditiraš. Da. Ali daj malo vježba, recimo. Daj malo razmišljaj, daj čitaj. Daj čitaj pa možemo onda popričati i o tome. Znači, ponovo imamo tu trojnost, ne samo dvostrukost. Znači, fizičko, mentalno i duhovno. Znači, to je kao neki tronožac sa 3 noge koje treba biti jednake dužine da bi imali ravnotežu, da možemo sjesti normalno na taj štokrl, kako ga zovu. Jel da? Znači, fizičko, mentalno i duhovne. I sad, ljudi koji dođu privučeni pokretom, njih se uputi na meditaciju i razmišljanje. Ili ljudi koji vole čitati i razmišljati, filozofirati, njih se uputi na meditaciju i na maraton. Da se malo oznoje. Da se malo oznoje i da fizički, ne samo umom, osjete taj unutarnji ritam koji predstavlja Tai Chi i Yin Yang. To je isti ritam koji je u našem srcu ili koji pokreće naša pluća i disanje.
ili koji je svugdje oko nas. Mora da isprva ima puno razočaranih na vašim tečajevima. Lelujavci dođu, dajete im knjige, materialisti dođu, dajete im meditaciju. Ne odmah, da ih se ne prestraši. Svačem, prvo ih uvučete. Da im najprije privučem da ako vole vježbati, onda ih se nauči forma, ne ako vole čitati, pa ne znam što se s njima radi, ako vole meditirati. Primijetio sam također da postoje ljudi koji, kao što je to majstor Ananda u knjizi citira, ne? Ljudi znači koji zahtijevaju drugačije pristupe, znači umni ljudi pokušavaju shvatiti taj čij kroz koncepte, usporedbe, simbole, pričice, dok su svi ti podaci puno je previše nekom ko leluja, njemu se pak pristupa na drugačiji način. Zapravo za svakog postoji ključ, ali učitelj bi trebao znati koji je to ključ, inače bi se moglo dogovoriti da dođe do nesporazuma. Točno. Znači, učitelj koji nije podučavan u sva tri aspekta ne može to ni podučavati svoje učenike. Većinom danas učitelji su podučavani u tom, rekli smo, u fizičkom aspektu i energetskom. Znači, terapeutski aspekt je možda najzastupljeniji. I oni to fino rade. Ali takav učitelj bi trebao biti svjestan svojih ograničenja i reći učeniku, čuj, ja te mogu naučiti forme krasne, ja te mogu naučiti kako pobuditi kolanje vitalne energije u tijelu, ali ako hoćeš nešto više, onda odi tamo ili tamo kod ovog ili onog učitelja. Da ga uputi na pravo mjesto. Međutim, mnogi učenici, studenti često puta pomisle da je učitelj koji zna praktične stvari vezane uz fizičke ili energetske vježbe u isto vrijeme neki spiritualni učitelj. Ponekad im oni čak daju i lažne. Nada, ova rečenica sad, koju ste rekli da čovjek treba biti svjestan svojih ograničenja, to je rečenica koju mi se... Sjećam se kad sam je prvi put čuo. Bilo je to kod velikog filozofa zapada, Clinta Eastwooda u jednom od njegovih krimića. Gdje je točno tako rekao, čovjek treba biti svjestan svojih ograničenja i ja sam trenutno shvatio da je to istina. Očito i učitelji moraju biti na neki način svjesni da čak i kad im godi što ih učenici smatraju duhovnim učiteljima, da im znaju reći da zapravo oni podučavaju određene aspekte, a ne? Aspekte, da. Fragmentarno recimo, da. Znači, teško je podučavati taj či kao cijelinu ili kao disciplinu u sva tri aspekta. To je jako teško i to je rijetko. Zato danas, rekli smo, taj čiji vježba oko 1 milijardu ljudi. Znači, postoje desetine tisuća instruktora, učitelja koji logički nisu bili podučavani u sva tri aspekta. Hvala, evo, tai chi nije samo umijeće pokreta, ali jednim dijelom jest, pa tako u tome ima nešto i za nas, koji imamo umijeće gledanja. Ljudi su zbunjeni kad je neko pita koja je razlika između Tai Chi Chuana i Qigonga. Najbolje je smatrati Tai Chi Chuan kao vrhunskom formom Qigonga. Jer Qigong znači energetska vještina, a u Tai Chiu je
je ta forma dovedena do savršenstva. Samo o nama ovisi kakve ćemo koristi izvući iz vježbanja. Znači, da li je važan talent, da je važne godine, da li je važno zdravlje? Ne, nije. Najvažniji je pristup. I ako je pristup ispravan, dobit ćemo apsolutno sve koristi od Tai Chi Chuana. Jer znamo da je ljudsko biće više aspektno. Znači, imamo i fizički dio, i energetski dio, emocionalni dio. Znači, imamo i imamo i dušu, imamo i duh. Znači, Tai Chi Chuan bi trebala biti kompletna disciplina koja se bavi svakim aspektom našeg bića. Mi uvijek počinjemo vježbanje sa jednom posebnom vježbom majstora 5. razine, majstora Idoa. To je neko cupkanje po podu uz svjesnost da mi nismo tijelo. Znači, mi kažemo sami sebi, mi nismo tijelo. Tijelo je naš instrument. Ali sad smo spremni da to tijelo opremimo tako da bude dobar instrument uma. Ali tijelo i nisu povezani su preko energetskog nivoa, ali nisu baš onaj dio našeg bića, nisu toliko povezani koliko ljudi smatraju. Ali moramo opremiti još jedanput to tijelo, zato se bavimo fizičkim aspektom Tai Chi Chuana i Qigonga, da bi to tijelo se okrenulo prema umu i slušalo instrukcije od našeg uma. Ja bih rekao da su tvrde škole kao osnovna škola, dok su meke škole srednja ili fakultet. Znači, trebali bi ljudi početi sa tvrdim školama, zato jer trebaju, rekli smo, raditi na fizičkom tijelu, na prvom, odnosno 7. aspektu od ozdo. Znači, treba početi tvrdim školama i onda polako prelaziti na imati takozvane polutvrde ili polumeke škole, koje se sve više bave unutarnjim aspektima čovjeka, znači energetskim, emocionalnim i mentalnim. Po tome se razlikuju tvrdi stilovi od mekih. Ali to ne znači da se tvrde škole tradicionalne ne bave umom. Naprotiv. Ali tradicionalne škole pripremaju tijelo da bi učenje moglo sjesti u to tijelo. Uvijek kažem da ne curi znanje kroz to tijelo. Oko 1 milijardu ljudi prakticira Tai Chi Chuan. I, nažalost, pristup Tai Chi Chuanu danas je kao nekom kineskom sportu. Što Tai Chi Chuan nije, osim u jednom prvom aspektu. Znači, Tai Chi Chuan nije sport, niti bi ikada trebao postati sport. Iako se održavaju natjecanja u pušencu, u Tai Chi Chuanu. Ali time se onda koncentrira nešto što je sekundarno ili uopće nije važno. Ono što je primarno u Tai Chi Chuanu, to je mentalni aspekt. Nakon kad si pripremio fizički. A rekli smo, fizički i mentalni je povezan energetskim aspektom. Sport, još jedanput, Tai Chi Chuan nije, niti bi trebao biti. U današnjem Tai Chi Chuanu fali jedan vitalni element, a to je ponovo učenje. Znači, izgubio se i taj budistički aspekt ili učenje i izgubio se taoistički i izgubio se bilo koji aspekt. Znači, da bi Tai Chi Chuan bio stvarno i postao koristan, mora se najprije oživjeti to temeljno učenje u Tai Chi Chuanu. I onda će Tai Chi Chuan postati više nego samo sport.
zdravlje nije krajnji cilj vježbanja, nego je sredstvo. Znači, ako želimo biti zdravi, trebali bi se zapitati koji je motiv našeg nastojanja da budemo zdravi. I to će nam pomoći da prije ili bolje ozdravimo. Ali vježbamo Tai Chi Chuan, fizički dio. Znači, fizički dio Tai Chi Chuana kao fizičko tijelo kod čovjeka, to je samo dio čovjeka. Tako je i fizička forma samo dio Tai Chi Chuana. Znači, fizička forma u Tai Chi Chuanu je optimalna disciplina za fizičko tijelo i za sljedeći nivo što je energetsko tijelo. Ali Tai Chi Chuan sadrži u sebi i učenje koje se onda primjenjuje na regulaciju uma. Jer umom si određujemo život i kažemo da je život skup naših izbora koje donosimo nakon razmišljanja Znači, je taj glavni element koji povezuje yin i yang. Yang predstavlja materijalno, fizičko, yin predstavlja duhovno. A između duhovnog i materijalnog je mentalno. Znači, je izuzetno važna poveznica između materijalnog i duhovnog i bez uma teško je materializirati spiritualnost ili prenijeti duhovno učenje u normalan život. Rekao sam na početku da je ovo doba krize, da je 5 do 12, to se može vidjeti na onom jednom satu koji je tako stalno naštiman. I sada više nema vremena u savršavanju formi, nema više vremena za detalje, nego se moraju donositi radikalne odluke. I zato smo došli ovaj puta u Zagreb pod onim motom stav mijenja sve. A najvažniji stav je odluka da se promijenimo. Znači, vježbač mora reći ja ću se promijeniti. Možda ne zna kako, ali to mora osjetiti. I onda traži načine da bi se što bolje promijenio, da bi bio što korisniji sebi, svijetu i njemu. I evo nas opet na stranu sad za sekundu sa instruktorima, tehnikama i slično. Ima jedan koncept koji je došao sa istoka, a u stvari jedinstveni na neki način ima jednu svoju kvalitetu koju ništa drugo ne može preslikati. To je odnos učitelja i učenika. Znači, jedan odnos koji nadilazi ono, kako shvaćamo inače učitelji u školi i učenike, koji nadilazi strukture koje nameću nekog da nešto uči, negdje boravi i slično. Jedan individualni odnos koji se ne može zapravo naći paralelu nigdje, niti u rodbinskim odnosima, niti u prijateljskim, a opet sadrži sve to pomalo. Kako, dakle, taj jedan odnos učitelj-učenik koji u isto vrijeme i razdvojen, i intiman, i dubok i tako zapravo izgleda i koje su njegove kvalitete da se sve ove istinske vještine zapravo uvijek uče iz tog principa učitelja i učenika jedan na jedan? To je točno. Odnos između učenika i učitelja je najviši tip odnosa na zemlji. I to je sve sadržano u riječi šifu ili sifu. Znači, što je šifu, što je sifu? Ši ili si je učitelj, a fu je otac. Sad, kakve veze ima otac i učitelj? Iz iskustva svi znamo da je najgore kad ti otac učitelj. To ne možeš ništa živo naučiti. Osim kad si mali. Da. Znači, kad si mali, tvoj odnos sa ocem se temelji na povjerenju. Znači, ti kad si mali ne znaš, ali potpuno, kompletno vjeruješ svojim roditeljima. O svom učitelju. Znači, kad bi znao, bi bio možda i takav učitelj onda ne treba. Znači, on svojom intuicijom, preko svoje intuicije, vjeruje svom učitelju, da ga taj učitelj može podučavati, da taj učitelj zna više od njega, normalno. I da ga može voditi, jer samo preko svog učitelja učenik može doprijeti do sljedećeg nivoa. Ne može preskočiti svoga učitelja. Neki ljudi kažu da, moguće. Ja kažem, iz mog iskustva, nemoguće je to.
Makar ste sugerirali da eto, ako čovjek ne može naći pravog učitelja, postoje učitelji koji su pisali knjige, pa može na neki način komunicirati sa tim umovima koji danas više nisu živi ili mu nisu blizu. Dok ne nađe učitelja. Znači, te ga knjige treba voditi do učitelja. Mora da je osjećaj dinamike između učitelja i učenika vrlo zanimljiva, pogotovo ako se uspoređuje učitelji sa ocem, s obzirom da znamo da čovjek je, znači, prema roditeljima na neki način ipak manje distanciran, manje formalan, znači može se i buniti, može se i ljutiti, može i ne razumijevati, a opet temeljni odnos nekakvog povjerenja i vezanosti je tu ispod svega i to ne puca tako lako. Znači to može biti vrlo zanimljivo i puno obrata za oba dvije uključene strane. Može biti. Znamo kako tineđeri reagiraju na podučavanje svojih roditelja. Ali ovaj odnos govorimo kad su djeca stvarno mala. Znači u vrijeme dok kad zapravo sve razvijen prihvaćaju. taj racionalni, kad nisu prihvatili neke svoje ideje sada sa svojih pozicija gledaju to podučavanje od strane svojih učitelja. Mene jesu knjige vodile prema mom učitelju i vježbanje i drugi instruktori i učitelji nižih, recimo, razina. Nisu niže, ništa negativno. Ne. Ali recimo segmentirane više. Da, postoje majstori vještina, na primjer, ne? I postoje majstori energetike, ali majstori filozofije i ezoteričke, naročito filozofije, su rijetki. I ja sam nakon vježbanja tvrdih stilova i čak nakon vježbanja Tai Chi Chuana shvatio da još nešto fali tome. Sve dok nisam, ne mogu reći, susreo. Sve dok se taj susret nije odigrao, dok nisam susreo majstora Anandu, koji je kozmičko biće 5. razine, koji je majstor ezoteričke filozofije. I taj majstor ezoteričke filozofije, kozmičko biće, predstavlja onaj S u Yin i Yangu, onu poveznicu koja povezuje materijalno sa duhovnim. Znači, mene majstor Ananda podučava ezoteričku filozofiju. Znači, metodu koristi koja razvija i osposobljava da povezuje materijalno sa duhovnim. I to učenje naziva se nastojanje. Znači, što je nastojanje? Nastojanje je osmišljavanje življenja u svijetu u skladu sa naravi svoje duše. Znači, učitelj kaže, ljudi, okrećite se prema sebi. Znači, probajte pronaći svoj namiravani ja. Nemojte se oslanjati na uvjetovani ja. Nego, jedanput kad nađete namiravani ja ili tu bit u sebi, tu najunutarniju prirodu, onda prema njoj probajte si organizirati svoj život. I to je ono što majstori tih 5 razina podučavaju. Ova dva pojma, uvjetovani ja i namjeravani ja, su zapravo na neki način ključni momenti i vezani uz vašu knjigu koja se zove SOS, strah od sebe. I u stvari dosta dobro sažimaju i na jedan način koji ja osobno prije nisam čuo, onaj raskorak koji se općenito ljudima nalazi gdje misle da su na neki način ono što su u stvari navike koje su pokupili ili nekakve uvjetovanosti kojih uopće nismo ni svjesni. Točno. Nitko nas zapravo nije ni počevši od razine identiteta. Ako nekak pitaš što si po nacionalnosti, on će reći ovo ili ono, ali što je bilo se rodio u nekoj drugoj zemlji. Znači, to su sve u stvari mentalni programi ukucani, neko stisnu enter i slično. Namjeravani ja, to je sad onaj ja kojeg zapravo mi kao na prvi pogled ne znamo. Nekako ga moramo, da kažemo, skužiti sami od sebe. Neka to dođe izvana pa te sili da u nekom smjeru ideš, htio ti to ne htio, a neki ljudi nekako osjete, kao što znam nekakve, ne znam, djevojčice od 13-14 godina koje već sad znaju da žele biti medicinske sestre, pomaga životinjama, dok većina njihovih vršnjaka nemaju nikakvih sličnih poriva uopće, pogotovo ne altruističkih. Da. To je u tim godinama i čovjek najveći zapravo egoist na svijetu. Drugim riječima, taj uvjetovani ja i namjeravani ja su ono ključno što obilježava, pretpostavljam, naše živote od kad se rodimo, pa ako imamo dobre sreće možda i nadvladamo to do 80. godine.
Da, namiravani ja. Neki žive intuitivno i osjetite namiravani ja. I onda žive recimo ispravno. To se zove onda intuitivan, ispravan život. Ali vježbači Tai Chi Chuana ili joge, na primjer, oni bi trebali to osvještavati. Ne samo da žive intuitivno, onako po osjećaju pravom, nego da koriste posebne metode da bi osvijestili svoj namiravani ja i onda, rekli smo, prema tom namiravanom ja mijenjali svoje navike ako su hrabri i ako su jaki. Zato postoji jedan aspekt, taj borilački aspekt Tai Chi Chuana koji kultivira i razvija hrabrost. Jer nije dovoljno znati, nije dovoljno osjećati, nego treba biti hrabar da se onda to slijedi u životu. Spominjali ste da učenici, znači Tai Chi Chuana imaju određene metode kojima razvijaju taj namiravani ja. O kakvim se metodama radi? To su meditacija, to je riječ ili učenje, ali i sam pokret. Znači, pokret može pripremiti za filozofiju. I to je jako važno. Znači, trebamo imati i smiren i trebamo uvježbavati da se može i koncentrirati, da može kontemplirati i da može potonuti u sebe. I takav onda spreman može pojmiti unutarnju svoju prirodu i još dalje od toga ili dublje od toga. Spominjete neke pojmove i pišete o njima, to su pojmovi koji se često spominju, makar je pitanje koliko ljudi o njima u stvari znaju. Recimo, pojam ezoterično, on obično podrazumijeva nekakva tajna znanja koja se ne predaju milijunima, nego ljudima od povjerenja, pa se tako prenose. Također je taj izraz spiritualnost. Da. Što bi zapravo on znači? Mnogi ga shvaćaju kao neku vrste eskapizma, no s druge strane, skoro svaka svakodnevna situacija u životu može pružati priliku za nekakvu pouku ili nekakvo djelovanje, pa može i sve biti spiritualnost, ako se tako gleda. Na koji način biste definirali tu tako često korištenu riječ? Sami ste rekli da u svakoj knjižari ima 100 knjiga koje počinju sa vi ste duhovno biće, kao da zapravo to na neki način nije već poznato samo po sebi. Ne? Znači ta duhovnost je samo jako, kako kaže, pohabana. Mm-hmm. Pohabana. I što je spiritualnost, što je duh? Mi smo duh. Mi smo duh koji imamo... Duh koji hoda. Mi smo duh koji ima tijela, koji ima instrumente koje bi trebao koristiti na ovom zemaljskom nivou. I to da kažemo, svako ljudsko biće, svaki čovjek ima iskru božansku, to je istina, to ne znači ništa. I ljudi nisu svjesni te duhovnosti svoje unutarnje, niti slušaju zbog buke vanjske, zbog preokupacija sa nekim vanjskim svojim prioritetima. Znači, ljudi nisu naučeni niti trenirani da sebe osjete kao duhovna bića. Znači, možda mentalno samo ima taj koncept da rekli u svojim tu i tamo u određenim institucijama ili učitelji vi ste duhovno biće, ali to nemaju tog iskustva direktnog. Pa dosta je na neki način čak možda i zabrinjavajuća ovako sličica koju ste opisali u knjizi o tome kako ljudi koji su okrenuti, znači, i nalaze se u količini zabave, količini nekakve napredovanja u karijeri ili nekakvim drugim materijalnim stvarima koje su same po sebi zapravo i zabavne i korisne u njima. Isto se svašta može naučiti. Međutim, jednog dana primjerice posao završi, dođu u mirovinu, djeca narastu, kuće su izgrađene, kako ste napisali, i odjednom ga tu hvataju čovjeka nekakve depresije, pitanje smisla, svrhe, onda mu obično kažu, ma to vam je hormonski, evo vam tableta, ili to vam je genetski, ili znate, nešto se promijenilo u organizmu, pa su to kemijske reakcije i slično. Međutim, prema vašoj definiciji, to je upravo prije ili kasnije postavljanje tog pitanja koje u međuvremenu nije moglo doći do izražaja dok se čovjek imao s čime zabavljati. Da, zato jer se čovjek poistovjetio sa onim što zapravo nije u biti. Znači, ovdje smo razliku između namiravanog ja i uvjetovanog ja. Ako se čovjek ili vanjska svijest poistovjeti sa uvjetovanim ja, onda će nakon 60 ili 70 godina, zanemarujući svoj namiravanje, pasti u stres ili depresiju. I to znači da je ona namiravanja, ta duša, da je jako nezadovoljna životom tog određenog bića. Znači, depresija i strah su samo simptomi, posljedica takvog načina življenja. Umjesto da se taj čovjek
osmišljavao život, slušajući svoj namjeravan ja, on se potpuno... To također nužno ne znači da treba zanemarivati materijalne aspekte kojima se bavi. Zato smo ovdje, da bi organizirali materijalnost, ali prema duhovnom nekom konceptu. Knjigu koja je provedena na hrvatski nazvali ste Strah od sebe. Pa možda je nekome potpuno jasno i odmah na prvi pogled o čemu se radi, možda nekome i nije, ali u čemu se to zapravo ljudi boje? Mi svi bojimo sebe ili neki ili jedan dio. Ljudi se boje toga da kad bi došli u kontakt sa svojim pravim ja, da bi im taj ja rekao, čuj, moraš nešto radikalno promijeniti u životu. I toga se boje. Boje se promjena tih ustaljenih navika. Navike su ugodne, tople, mekane. Jesu. To je ono što nam je jako drago. Znači, i što ljudi kad mijenjaju navike, što onda iskušavaju? Kako se to zove? Kad hoćete prestati pušiti. Pa vjerojatno muka. I što još? Kako se taj sindrom zove? Čekajte se, ne sam postao učenik. To sam čekao cijelo vrijeme. Kako se to na hrvatskom zove? Aha, to mi pitate. Da. Withdrawal symptoms. Aha. Withdrawal, povlačenje, simptomi. Withdrawal bi bilo nekakva vrsta povlačenja. Da, u trenutku kad uče da promijenite navike, onda Eto, danak 20 godina života u Australiji. Onda tijelo reagira na način upravo suprotno od naših želja. I onda se mučimo i patimo. Isto tako kada želimo promijeniti neke druge navike u životu, ne pušenje. Kada namjeravani ja kaže uvjetovano, čuj, moraš promijeniti nešto u svom životu, onda se biće uplaši. Zato jer je puno sigurnije živjeti po starijim navikama. Tu prvo uskače sa onim svojim poznatim pitanjima, ali što ako, ali ne mogu, ali postoji ovaj problem ili onaj problem. Različite izgovore. Zašto ne bi? Jer sam sad prestar, jer sam preumoran, zato moram se brinuti o unucima ili ne znam, graditi drugu kuću, karijeri i tako dalje. To su sve izgovori. Znači, bit će čovjek prepoznati svoje izgovore i biti dovoljno jak da kaže ne, ovako više ne ide. Što nije zapravo baš lako jer zbog silne buke taj signal intuicije u općem šumu vrlo slab i zapravo ponekad se čovjek, pogotovo ako se muči, ne može procijeniti da li nešto osjeća ili ne. A da bi osjetio, mora meditirati. Znači, što meditacija? Meditacija nije žmirenje, niti odmaranje, nego meditacija je generiranje tišine, da bi onda svijest u toj tišini osjetio sebe ili taj namjeravani ja ili dušu ili duh, spirit, kako ga već nazvali. Dobro, evo sad u ovoj zadnjoj minuti emisije mogli bismo još jednom sumirati glavnu poruku ovih knjiga vezanih konkretno uz taj Sichuan, ali to su toliko, kad čovjek čita te knjige, one su toliko univerzalne da se stvarno mogu proširiti. Zapravo su sve to samo imitacije, paralele u životu, čim god se čovjek bavi, uvijek ima nekih sličnosti s još nečim, pa su poučene na šire način. Ali ako baš pričamo o taj Sichuanu, ako možemo na kraju sumirati, što je ono bilo što smatrate da danas nedostaje, gdje je on manjkav, gdje je krhak i koliko je važno to što nedostaje. Možda bi bači učitelji zaboravljaju da je čovjek trostruko biće. Rekao da je materijalno ili fizičko, da je mentalno, umno i da je duh. Znači, mi potičemo na angažiranost na ta 3 nivoa. Znači, treba odrediti neku disciplinu ili rutinu unutar svakodnevnog života. Znači, svaki dan trebamo malo vježbati, trebamo malo meditirati i trebamo čitati, učiti i razmišljati o onome što smo pročitali. I onda ono što smo spoznali primijeniti na svoj život. Ovaj treći dio filozofija zapravo ono što bi trebalo nadići taj Sichuan, odnosno obratiti ga ono što je izvorno bio, dakle, više od fizičke ili energetske vježbe. Možemo filozofiju nazvati nadgradnjom u Tai Chiju. Znači, bez te filozofije, rekli smo, čovjek ostane fragmentiran iznutra, ima poseban taj dio fizički, poseban spiritualni ili duhovni i jedno s drugim nema nikakvog veze. A prema Tai Chi simbolu to mora biti usklađeno. Znači, neko skladno kretanje unutar naših života. Znači razmišljati, ali ne previše. Ne previše. Damire, hvala vam. Da ne poludimo. Slažem se. Damire, hvala vam.
Hvala i vama na pažnji. Kao što vidite, stvari nikad nisu onake kakve se čine na prvi pogled, pa ni na drugi ili na treći, ali prije ili kasnije nailazi se na neku neuništivu prirodu uzroka i posljedica koje je moguće shvatiti, upotrijebiti, pa čak na kraju i na vrijeme odbaciti. To je već umijeće onog slova S, koje dijeli yin od yang, dijela u poznatom taoističkom simbolu za yin i yang. To je crta, dakle, mentalne rame, crta našeg razmišljanja kroz koje se zapravo odigravaju sve te suprotnosti. Laku noć.